Mi smo građevinski tehničari iz tehničke škole Bjelovar. Kod nas ima i matematike i teorije. Kod nas se uči sve o kućama, o organizaciji gradilišta, o željeznicama, o tunelima, o mostovima i čini to svemu. Bok, ja sam Ana Marija, upisala sam i uskoro završila smjer građevinski tehničar tehničke škole Bjelovar. Ovo sam upisala jer su me oduvijek zanimale makete, mostovi, kako se grade ceste i tak neke stvari. I željela sam se u budućnosti baviti građevinom. Ipa, ja sam Marijana Bratanić i građevinski smjer sam upisala jer naime nisam upala u medicinsku školu. Jest da zanimanje nema veze jedno sa drugim, ali sam se kao jedna žena super pronašla u ovoj struci. Tako da cure, pozivam vas da dođete u što većem broju. Što se tiče profesora, budimo realni, sa nekima se možemo nagoditi, sa nekima ne, imamo dobre i loše dane, ali sve u svemu zadovoljna sam jer nam doista ulaze u susret. Mi uvijek možemo očekivati nešto novo, profesori dobro znaju prenijeti svoje znanje nama i čisto su solidni. Idemo na puno gradilišta i to nas većina volje profesori. Odnosno profesorica Ljubić i tamo možemo mnogo naučiti o svemu što se radi na gradilištu, a ne samo teorijski. Imamo puno programa, najviše istaknemo u programu zvanom AutoCAD, ali to već vjerojatno ste čuli. I idemo na puno izleta, najpoznatiji je možda sajam Bauma u Njemačkoj i to je najveći sajam na svijetu koji postoji. Naši kolege koji su otišli na gradilište, a ne na fakultet, brzo i uspješno napreduju u struci. Ja sam prvotno planirao ići u gimnaziju, pa onda na građevinski fakultet. Ali ispalo je da bolje ići u tehničku školu Bjelovar, zašto već imate veliku podlogu što se sve uči na fakultetu, odnosno znate već od svega pomalo, pa ste veliki konkurenti ostalim gimnazijalcima. Svima nam je poznato razoran potres koji se desio 2020. godine, no ne trebamo puno brinuti. Građevinski tehničari tehničke škole Bjelovar odmah poslije srednje škole ili poslije fakulteta sigurno će popravljati i popraviti nastalu štetu.